Ako sve započnete s molitvom, ja ću se pobrinuti za sve. Alicia Lenzerska komrla 2012. godine umirovljena učiteljica. Ona je voljela bogat unutarnji život. Duhovne bilješke koje ostavila na zahtjev nadbiskupa, ispitala je teološka komisija. Došli su do zaključka da je sve u skladu s naukom crkve. Evo što Isus otkrio. Najvažniji trenutak vašeg dana je susret sa mnom. Prije nego što sve počne, tad će biti mira u srcu. Sve je plod molitve. Kakva molitva, takav život. I tako je stanje vaše duše i tijela i vaših djela. Sve što činite sa srcem, umom ili rukama, da bi imalo vrijednosti, mora početi s molitvom i završiti i u njoj ostati. Neće biti problema s vremenom ako sve započneš s molitvom. Bog je najvažniji. Motiv je za mene samo ljubav. Zaboraviti na sebe i uroniti u ljubav. Odreći se svega radi mene. Svega što je vanjsko, što je tjelesno i što je povezano s vašim vlastitim ambicijama i osjećajima. Jer jedina mjera sam ja. Mnogi krivo shvaćaju značenje molitve i svrhu. Mnogi u molitvi vide vlastito zadovoljstvo, izvanredno iskustvo, možda i da zadovolje svoju sebičnost i taštinu. Odstupili ste od redovitog susreta sa mnom. Zaboravljate na mene. Ne obraćajte pažnju na ljude, njihovu buku ili previše riječi. Uronite u mene. Zadovoljan sam s vašim trudom. Naučite šutjeti od Marije. I zamolite da vam pomognu odvagati svoje riječi i šutjeti. Možeš reći manje, ali gorljivije. S razumijevanjem, patijom u svaku riječ kada moliš. Kad razgovaraš sa mnom, vaše misli tako neka ne odlutaju negdje drugdje. Nije važno vrijeme i količina, već kvaliteta. Budi vjeran moje riječi, čak i kad ti uzrekuje bol ili ne shvaćaš. Što osoba češće i svjesnije traži pomoć od Gospodina, Marije, Anđela, Čuvara, to je se da više pobjeda. Računa li na sebe, gubi, jer nemoguće odoljeti velikoj moći zla. Loše je kad u vašem srcu nema neprekidne molitve. Kad ste u stanju molitve, sve što izlazi iz vas je ljubav i milosrđe. Ako u vama nema molitve, ostajete sami sa svojom ljudskom prazninom. A onda se može dogoditi da zao duh se provuče kroz tu prazninu i da se očituje u vama. Ne može biti stoga praznih trenutaka u tom srcu i tvojim mislima. Ne može biti zaokupljenosti onim što je izvanjsko, što teče iz svijesta, bez svjesnog boravka u meni, bez unutarnjeg stanja molitve. Najtežim trenucima molite riječima, naglas. Vaša svijest uvijek treba postojati osjećaj moje prisutnosti s vama i u vama. Razgovarajte sa mnom i gledajte u mene svaki trenutak svog života. Što god radili, vrati mi sve. Učini sve za mene. Učini da tvoj svakodnevni život bude meni na slavu. Ne misli na sebe, samo na mene. Tad ću ja razmišljati o tebi i pobrinuti se za sve. Sve ću učiniti. Samo izrazi svoj stav kao Marija. Mariju nisu zanimale stvari na ovome svijetu. Marija nije željela ništa od stvari. Nije radila ništa osim pristajala. Željela i voljela. Sve podredila moje volji. Jer ja sam bio jedina njezina ljubav u kojoj je živjela i za koju je živjela. Sve joj je dala i sve je vjerovala. I zato me je donijela na svijet. Svaka može osoba učiniti isto, predajući se mojoj volji. Koliko molitve, toliko ljubavi i mira u vašem srcu. A ono što se od mene primili za vrijeme molitve, toliko možeš dati drugome. Kad tražite, zahvalite. Vaše se želje ispunjavaju. Svaka je molitva plodonosna i ništa se nikada ne gubi. Nije važno ako još ne vidiš plod. Plodovi su već rođeni i sazrijeti će s vremenom. Primite ove riječi od Isusa Krista
i neka vam budu na duhovnu izgradnju.